Pozdravljam vas, dragi gledatelji i gledateljice, na početku Županijskog infa, u kojem donosimo kratki pregled županijskih zbivanja. Počela je izgradnja Nacionalnog rehabilitacijskog centra za osobe s bolestima i oštećenjima kralježnične moždine specijalne bolnice Varaždinske Toplice. Projekt je vrijedan 112 milijuna kuna, za što se koristi novac Europskog fonda za regionalni razvoj, državnog proračuna i vlastitih sredstava bolnice. Ideja o izgradnji Nacionalnog rehabilitacijskog centra za osobe s bolestima i oštećenjima kralježnične moždine specijalne bolnice Varaždinske Toplice stara je 20 godina. Specijalna bolnica za medicinsku rehabilitaciju je jedina rehabilitacijska zdravstvena ustanova koja zbrinjava tu vrstu pacijenata i evo i u ovim prostorima iza nas koji su okruženi skelama se i sada događaju takve aktivnosti, naravno u takvim prostorima koji nisu primjereni za rad s takvim ljudima, pogotovo ne u 21. stoljeću, prostori koji su svoje dali. I to je bio zapravo jedan od razloga da se čitav niz godina unatrag razmišljalo i pokušavalo pokrenuti projekt realizacije spinalnog centra, kako smo ga mi zvali. Radovi su na gradilištu Tikus Hotel Minerva počeli. Zbilja nas sve veseli iz ministarstva da će se ovim projektom doprinijeti osiguranju kvalitete i dostupnosti zdravstvene skrbi za ove posebno ranjive skupine i to na najučinkovitiji način. I evo ovim putem želim vam svima puno uspjeha u provedbi i realizaciju svih vaših ciljeva. Zahtjevan projekt od početka je nailazio na brojne prepreke, no one su svladane. U trenutku kad sam preuzeo dužnost župana, od tog projekta su svi de facto odustali, samo da budemo potpuno precizni. Niko nije ni sanjao da je to moguće napraviti, prvo zato jer je bio predimenzioniran, a drugo zato jer ga niko nije bio spreman financirati. Jedna od najvećih prepreka je bilo nedostatak financiranja, s obzirom da je ugovor bio na 83 miliona, a trebalo je 112 miliona, onda je Ministarstvo zdravstva, to je Vlada Republike Hrvatske putem Ministarstva zdravstva osigurala ta dodatna još 24 miliona kuna, te je bolnica iz vlastitih sredstava osigurala još dodatnih 5 miliona kuna, čime je zaokružena financijska konstrukcija i omogućena izgradnja spinalnog centra koji će biti jedan od najmodernijih centara u ovom dijelu Europe. Spinalni centar u Varaždinskim Toplicama dio je planova za značajniji iskorak u razvoju zdravstvenog turizma. Ovog trenutka imamo nešto više od 1000 kreveta. To je ogroman kompleks, to su najveće toplice u Hrvatskoj. Malo ljudi to prepoznaje. Ne samo što su vrhunske po kvaliteti, one su najveće u Hrvatskoj. Ovih 80 ležajeva koje sad dodajemo na postojeći kapacitet preko 900, to je 1000 ležajeva. Sa još jednim takvim kapacitetom, sa potpuno novim kompleksom, idemo u sljedećem periodu u kombinaciji zdravstveni turizam i turizam. Ove investicije u vrijednosti 630 milijuna kuna dio su strateškog programa Varaždinske županije. Opća bolnica Varaždin prva je bolnica u Hrvatskoj koja je uvela sustav zračne pošte. Njime se laboratorijski uzorci transportiraju od mjesta uzorkovanja do mjesta analize, odnosno do laboratorija, i to samo u 25 sekundi. Zračna pošta u Općoj bolnici Varaždin ne putuje zrakom, već ispod zemlje, uz potisak zraka, sustavom pneumatskih cijevi koji povezuje zgradu interne s biokemijskim laboratorijem u duljini od 195 metara. Veliki napredak u radu, ja bih rekla, izbrinjavanju i pružanju opće zdravstvene skrbi našim pacijentima koji se zbrinjavaju u našem OHBP-u, odnosno hitnoj internističkoj ambulanti i pedijatrijskoj ambulanti, je taj što uzorak nakon vađenja krvi dolazi u laboratorij unutar 25 do 31 sekundu. Znači, nema više potrebe baš za te hitne pacijente da se uzorci prikupljaju i da dostavljač uzoraka dostavlja nama uzorke, ili po noći su to bile naravno medicinske sestre.
Rezultati biokemijske analize uzoraka dostupni su liječnicima, kliničarima unutar sat vremena. To naravno doprinosi tome da kliničari temeljem naših laboratorijskih nalaza, ali naravno i drugih dijagnostičkih slikovnih tehnika, donose zaključak u tome da li će pacijenta smjestiti na odjel ili će ga otpustiti na kućno liječenje. Ovakav sustav zračne pošte instaliran je u 124 bolnice u 21 zemlji koje imaju razvijene zdravstvene sustave. Cijela priča košta ovdje okvirno 1 000 000 kuna i 100 000 kuna je bila priprema. Potaknuti smo bili neposredno činjenicom da radovi koje radimo ovdje, vi ste ovdje svjedoci, objedinjeni hitni prijem, dnevna kirurgija, su nam omogućili da odmah te iskope napravimo. Povezali smo ovdje dakle te radove, a sve zajedno je kičma, kostur, okosnica jedne mreže koja će biti formirana u cijelom sustavu. Smo mi paviljonski sustav bolnice, jednostavno tako je koncipirana bolnica i ovakva vrsta komunikacije je je optimalna, ne? Je najbolje što možemo učiniti, imajući već naravno unaprijed u vidu i činjenici izgradnje novog operacionog bloka na što će se cijeli taj sustav povezati. Zračnom poštom svakodnevno će se u Varaždinskoj bolnici dostavljati i do 1000 uzoraka. Navršila se godina dana od pojave prvog pacijenta oboljelog od COVID-19 u Varaždinskoj županiji, koja je u jednom trenutku bila regija s najgorom epidemiološkom situacijom u Europi. Od početka epidemije na području županije evidentirano je 15.217 osoba pozitivnih na COVID-19, a danas imamo 100 aktivnih slučajeva. Najteže razdoblje epidemije COVID-19 u Varaždinskoj županiji bilo je tijekom studenog i prosinca prošle godine. Na vrhuncu bolesti na liječenju je u Varaždinskoj bolnici bilo 270 osoba s težom kliničkom slikom, a u jednom danu čak 24 oboljelih bilo je na respiratoru. Nažalost, upravo zbog toga jer smo bili županija koja je prva imala odstupanje od nekakvog prosjeka, nije se svačalo ozbiljno naša upozorenja, kasnilo se sa potvrđivanjem tih odluka. Slijedom toga došlo je do eksponencijalnog rasta i 16 dana smo nažalost onda potom bili stvarno regija sa najgorom epidemiološkom situacijom uopće na europskom kontinentu. To nam je uzrokovalo jasno i najveći broj hospitaliziranih u Republici Hrvatskoj, sigurno onda i najveći broj smrtnih slučajeva na broj stanovnika. Eto, do danas 395 slučajeva, nažalost, povezujemo sa zarazom COVID-19. Opća bolnica u Varaždinu prošla je mnoge organizacijske promjene, od postavljanja trijažnih šatora i kontejnera, reorganizacije odjela, problema s opskrbom s kisikom, izrade novih instalacija, nabavke respiratora. Naša krivulja je završila sa današnjim danom sa 20.975 bolno opskrbnih dana. Znači broj pacijenata puta broj dana ležanja u bolnici, skoro 21.000 dana samo na račun korona bolesnika. 1340 hospitaliziranih pacijenata kumulativno sa prosječnom dužinom ležanja od 16 dana. Neki su ležali i nekoliko mjeseci, više tjedana. Sredinom veljače nova faza borbe s koronavirusom započela je cijepljenjem kod liječnika obiteljske medicine. Svi koji se žele cijepiti mogu se prijaviti putem interneta na stranici Ministarstva zdravstva cijepise.zdravlje.hr. Osobe starije životne dobi koje su opterećene sa kroničnim bolestima i nadalje se mogu javiti kod svojih izabranih liječnika i zapisati se za cijepljenje, tako da apeliram, znači prijave za cijepljenje može ići paralelno na jedan sustav, znači preko liječnika obiteljskih medicina i preko ove platforme. Bez obzira na povoljnu epidemiološku situaciju i cijepljenje, potrebno je i dalje pridržavati se svih epidemioloških mjera. Jubilarna 10. izložba bučinog ulja Hrvatske i 3. međunarodna izložba bučinog ulja Alpe-Jadran održat će se 22. svibnja ove godine u Županijskoj palači u Varaždinu. Proizvođači bučinog ulja pozvani su da uzorke za izložbu dostave do kraja ožujka, a najbolje ocjenjeno ulje osvojit će nagradu od 2000 eura.
Varaždinsko bučino ulje zaštićeno je oznakom zemljopisnog podrijetla na razini Republike Hrvatske. Osim što je vrlo ukusno te daje posebnu aromu, ima dobar učinak na ljudsko zdravlje. Važnost ovog autohtonog proizvoda prepoznala je Varaždinska županija koja u suradnji s partnerima i ove godine organizira izložbu bučinog ulja. Radi se o u stvari jubilarnoj 10. izložbi bučinih ulja. Te izložbe su počele u organizaciji tri županije, Krapinsko-zagorske, Varaždinske i Međimurske. U samim počecima županije su naizmjence organizirale izložbe i to su bile izložbe sjeverozapadne Hrvatske. Tijekom proteklih nekoliko godina cijeli taj koncept je dobio i vidite i sami, ovo će biti treća međunarodna izložba Alpe Jadran. Izložbe se organiziraju s ciljem dodatne popularizacije bučinog ulja iznimne kvalitete, podizanja svijesti o važnosti domaće proizvodnje te s ciljem povezivanja proizvođača diljem Hrvatske, ali i izvan nje. Ono što je ovdje možda još dodatno važno za naglasiti, da su i hrvatske županije prepoznale tu potrebu, tako da to više nije sjeverozapadna Hrvatska, to je sad istovremeno i međunarodno Alpe Adran, Jadran i Hrvatska izložba. Dakle, svi proizvođači, to je otprilike 11 kontinentalnih županija, svi su pozvani, svi će učestvovati. Proizvođači s područja Hrvatske mogu se prijaviti do 15. ožujka na adresu Upravnog odjela za poljoprivredu i ruralni razvoj. Uzorke bučinog ulja potrebno je dostaviti u dvije neobilježene boce od 2,5 decilitra i pola litre, te u jednoj etiketiranoj boci u svrhu promocije proizvođača. Kao i prijašnjih godina možete raspomenuti da senzorsku analizu provodi panel od 12 ispitivača. Isto tako naglasak je na tome da su to osim domaćih i međunarodni stručnjaci, tako da smo nastali biti što objektivniji i u tom pogledu. Izložba ima dobrotvornu svrhu. Praksa od 2019. se pokazala jako dobrim i hvale vrijednim. Sva ulja koja su ostala nakon izložbe bile su donirane Caritasovoj pučkoj kuhinji, pa se isto tako ne nadamo, nego ćemo sigurno i ove godine napraviti istu gestu. Varaždinsko bučino ulje jedino je hrvatsko zaštićeno bučino ulje, ali i dobitnik međunarodnih i svjetski priznatih nagrada. To je u svjetskim razmjerima najuspješnije bučino ulje. Mi imamo i sa svjetske izložbe u Brislu medalje, imamo medalje i sa svih drugih međunarodnih izložbi, imamo medalje iz Pariza, imamo medalje iz St. Andrea u Austriji i očekujemo da će tako biti i dalje. Na izložbu bučinog ulja 2018. godine prijavilo se 136 izlagača iz različitih država, a 2019. godine dopremljena su 184 uzorka. Vjeruje se kako će ove godine taj broj biti još veći. I za kraj još jedna dobra vijest. Zaklada za pomoć djeci Vita Varaždinske županije je unatoč pandemiji u 2020. godini prikupila rekordnu svotu od 172 tisuće kuna. U odnosu na 2019. godinu zabilježen je porast prihoda od čak 130%. Upraviteljica zaklade Natalija Martinčević zahvalila je svim donatorima istaknuvši da je u 2020. došlo i do porasta broja korisnika za 17%. Na prvoj ovogodišnjoj sjednici Upravnog odbora odlučeno je da se za svakog od 10 korisnika s 3000 kuna osigura pomoć za sufinanciranje terapija, održavanje slušnih aparata te podmirenje dijela putnih troškova radi odlaska na kontrole. Ukoliko ste u mogućnosti, pomozite. Lijep pozdrav!